Vraćamo ponovo petkom u 9. Tema je Čovječe, budi čovjek. Danas je petak, 12.2.2016. godine. Čovjek je zaista namjesnik na zemlji. Ali čovjek je društveno biće po svojoj suštini. Čovjek će uvijek biti na strani pravde, ali čovjek. Pa makar to bilo i protiv njegovih ličnih interesa. Čovjek će u svakoj prilici pretpostavljati i zastupati opće interese, ali će lične stavljati po strani, ali lični će doći sami po sebi. Jer on zna da su najbolji ljudi oni koji najviše koriste svojoj zajednici. Čovjek je zaista vrijedan poštovanja. I on uvijek poštuje. Poštovanje je prihvaćanje i uvažavanje bogatstva različitosti. Čvrsto se držati svojih uvjerenja i poštovati drugog i drugačijeg. Prihvatiti činjenicu da je Bog stvorio ljudska bića različita u svim svojim religijskim vjerovanjima, ubjeđenjima, izgledu, govoru, ponašanju i vrijednostima i imaju pravo živjeti u miru, ma kakvi jesu. To je odlika čovjeka. Čovjek je čovjeku ne vuk, kako su nas uvijek učili. Čovjek je čovjeku dobronamjernik. On je čovjeku čovjek, u pravom smislu riječi. Zar nije očit primjer iz korije prošlosti Srđana Aleksića iz Trebinja, koji je žrtvovao svoj život da spasi život drugog čovjeka i drugačijeg. To je osobina čovjekstva, čineći sebe upravo čovjekom drugom i drugačijim. Zar nije čovjekstvo da žrtva živi život pored dželata, gledajući ga svaki dan u oči, diljem genocidne tvorevine u Bosni i Hercegovini, a živi. I zaista je to tako. Bez osvijeta. E to čovjeka čini čovjekom. Njihov gest je ogledalo čovjekstva, koje svijetli nama put današnjice. I mi se tako trebamo ponašati. Jer imamo, nažalost, i negativnih primjera. Nije odlika čovjekstva, a oni misle da jest, koristeći čak mehanizme državnih institucija, pa zabrane drugom i drugačijem da bude čovjek, da nosi hidžab, samo da bude drugačiji, da ima drugačije spoljašnje osobine, koje zapravo u suštini pokazuju drugačije unutarnje osobine. Nije čovjekstvo suprotstavljati se božanskom, a to je pokazala primjerom i Amerika, mjerilo društvene demokratičnosti da može. Zašto to zapravo i u Bosni i Hercegovini ne može? Prođite diljem svijeta, demokratskog, slobodnog svijeta, vidjet ćete da nikom ne smeta drugi i drugačiji, a izgleda nama, odnosno nekim negativnim primjerima čovjekstva u Bosni i Hercegovini to smeta. Nije odluka čovjekstva nametnuti odluku. Svaka zajednica koja sebe i svoje predvodnike ne u čovječi ne može da traži da je drugi i drugačiji čine čovjekom i korisnim za sebe. Čovjek zna da duhovne vrijednosti čine čovjeka, a ne spoljašnjost, jer samo po duhovnim i moralnim vrijednostima se razlikuju čovjek od nečovjeka. I divlja voćka može imati ljepše stablo i krošnju od pitome, ali dok se kalemljenjem ne oplemeni divlja voćka, ne može dati slatke plodove. Tako, ako to preslikamo na čovjeka, čovjek može imati lijep izgled, može biti lijepo obučen, može imati dobro auto, može imati čak i položaj u društvu, ali ga to ne čini čovjekom. Jer vrlo je važna duhovna dimenzija, njegov odgoj. Oni ga upravo čine čovjekom. Ali može imati sve
ono što ga spolja čini lijepim i privlačnim, ako nema duhovno bogatstvo, onda u njemu nema čovjeka. On će zauvijek ostati duševna sirotinja i duhovna bijeda. Do narednog petka želim vam svako dobro, zato budimo u pravom smislu riječi čovjeka.